شوفوا آيته جل شأنه سبومين وسكوبنا مسلمانا، ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا. Da li smo da, da, da knjigu naslijede naši robovi koji, mi, koji smo mi izabrali. Kaže, فَمِنُهُمْ ظَالِمٌ لِنَفْسِهِ. Kaže, među njima ima oni koji će prema sebi nepravdu činiti. Oni koji su prema sebi nepravdu činiti, to jest grešnika, oni koji čine grije. فَمِنُهُمْ ظَالِمٌ لِنَفْسِهِ وَمِنُهُمْ مُقْتَصِدِ. A ima i oni koji su, čija su loša i dobra djela podjednaka. وَمِنْهُمْ سَابِقٌ بِالْخَيْرَاتِ وَمِنْهُمْ سَابِقٌ بِالْخَيْرَاتِ بِإِذْنِ اللَّهِ. A ima i oni koji će druge nadmašiti u dobrim djelima. Znači, te tri skupine su uvijek među muslimanima. Imamo one koji su veliki grešnici, koji su grešnici, malo imaju dobrih djela, imamo oni malo dobrih djela, puno grijeha, imamo oni koji čija su dobra i loša djela podjednaka, a imamo oni čija su dobra djela daleko mnogobrojnija od njihovih loših djela. To su tri skupine koje su, koje će uvijek biti među muslimanima. Oni koji su griješili prema sebi, oni koji su na sredini negdje i oni koji su pretekli druge u hajru. Oni koji su se ogriješili prema sebi, koji su učinili zulum prema sebi, to su oni koji su obavljali farzove, nisu obavljali sunnete, nisu obavljali mustahabbe, pohvala djela, ali su činili, uz to što su obavljali farzove, činili su i grijehe. Oni koji su muktasidun, oni koji su, čija su dobra i loša djela podjednaka, to su oni koji su obavljali farzove i sunnete, ali su imali uz to i grijehe. I oni koji pretječu druge u dobrim djelima, to su oni koji su obavljali farzove i sunnete, ali su izbjegavali grijehe. Nisu imali kod sebe puno grijeha. Onaj među njima ko prema sebi nepravdu učini, neće biti nesretan. Neće biti vječno nesretan sve dok ide, sve dok ide uz one koji pretječu druge u dobrim djelima. Znači, ovi koji su učinili sebi nepravdu, dok se druži, dok ide naprijed uz one koji pretječu drugi u drobnim dijelima, neće biti nesretan. Zato što jedni drugi nadopunjaju. Ovaj ga vuče sa sobom. Allah će se svima njima smilovati. Samo što će ovi imati veće deređe na ahiretu, što će ovi možda ući direktno u džennet, a ovi će možda malo proboraviti u džehennemu, ali će Allah subhanahu wa ta'ala zajedno i sve spojiti u džennetu. Dokle god idu zajedno, neće biti nesretan. Bez obzira što se razlikuju u deređama. Kaže, naprotiv, jedni druge vode prema naprijed, jedni druge dopunjavaju, popravljaju. Znači, ovaj koji druge preteče u hajru, on mora da dopuni ovog koji se prema sebi ogriješio. I ovog koji, čija su dobra djela i loša djela podjednaka. Znači, njegova je dužnost da ih dopunjava. Svi oni idu ka lijepom završetku. Pa neki će, kaže šeh, neki će ući kroz sva osmera džennetska vrata. Među njima će biti oni koji će ući kroz sva džennetska vrata. A neki će ući samo kroz jedna vrata. A neki će ući između, neki će biti između toga. Znači, ući će kroz nekoliko džennetskih vrata. Svi oni ući će u džennet, jel tako? Svi oni će ući u džennet. Svejedno, hoće li ući kroz osmera vrata ili će ući kroz jedna vrata, ući će u džennet. Ući će u džennet. To je menheđ ahli sunnata wal džemata koji je obuhvatio sve te kategorije ljudi, sve te skupine ljudi. I oni koji će ući kroz osmera vrata i oni koji će ući kroz jedna vrata, svi oni mogu biti od ahli sunnata wal džemata. Samo što se njihovi stepeni kod Allaha subhanahu wa ta'ala razlikuju shodno njihovoj dosljednosti u slijedjenju pravog puta.